Veliki pozdrav svima. Ja sam Dinka Barić, patronažna sam sestra, međunarodno certificirana savjetnica za dojenje i magistra sestrinstva. Dobrodošli na još jedan video i online podršku u dojenju u kojoj vam želim pojasniti kako uspješno uspostaviti dojenje odmah od samoga početka nakon poroda. Pa krenimo. Uspješan početak dojenja temeljno je iskustvo koje će vas pratiti i dalje u uspostavljanju dojenja tijekom perioda koji slijedi nakon samoga poroda. Sam taj uspješan početak dojenja usko je povezan i sa informacijama koje imate prije poroda o dojenju, jer svi zapravo na neki način razmišljaju o tome da je dojenje nešto prirodno, što ono i jeste. Ali ukoliko niste informirani dovoljno o tome, vrlo često nailazi se na određene poteškoće i izazove koji možda predstavljaju nešto što ne možete riješiti. Kao patronažna sestra i međunarodno certificirana savjetnica za dojenje često se susrećem sa majkama, odnosno svakodnevno se susrećem sa majkama koje dolaze iz rodilišta i koje mi prenose svoja iskustva u kojima kažu da su se susrele sa određenim poteškoćama na koje nikada nisu niti računale, odnosno nisu o tome razmišljale. Zašto se to događa? U prošlom videu pojasnila sam vam ključne postupke koje je potrebno ponavljati tijekom prvih par tjedana nakon poroda kako biste uspješno uspostavili dojenje. Naravno da ti postupci itekako pomažu, ali bitno ih je znati, bitno je se informirati o njima. Takve informacije moći ćete dobiti ukoliko ste sudjelovali na nekom od priprema za porod i dojenje ili individualnom ili grupnom savjetovanju i to najbolje sa svojim partnerom. Takvim pripremama za porod dobit ćete, osim informacija koje su utemeljene na dokazima, i dodatno samopouzdanje kako biste se mogli adekvatno ponašati, odnosno postupiti u određenoj situaciji i to odmah nakon poroda u savladavanju same vještine dojenja. Idemo u susret obilježavanju još jednog međunarodnog tjedna dojenja. Ove godine moto pod kojim se obilježava tjedan dojenja je osnaživanjem roditelja omogućujemo dojenje. To je isto jedna od važnih poruka upravo u prilog ranom informiranju o svemu što vas očekuje nakon poroda vezano za dojenje. Osnaživanje je proces putem kojeg se dobivaju nepristrane informacije o dojenju i podrška utemeljena na dokazima koja će pomoći majkama da optimalno doje. Majke su te koje odlučuju o dojenju, ali će uz snažnu podršku partnera, očeva, obitelji, ali i društvene zajednice uspjeti održati dojenje, odnosno oduprijeti se mogućim izazovima koji na tom putu susreću. I stoga je jako važno informirati se o dojenju na vrijeme, pripremiti se sa svojim partnerom zajedno za ovo jedno novo iskustvo koje vas očekuje u dolasku vašeg novog člana obitelji u kojem ćete, vjerujem, uživati. Pozivam vas da se pretplatite na moj YouTube kanal, da ako želite ostavite komentar ili pitanja o trudnoći, porodu i dojenju. Želim vam puno uspjeha. Hvala vam što pratite moj rad.